nacionalizam je glup. Zašto je nacionalizam glup? On je glup zbog toga što izdaje ideju nacije. Ideja Hrvatske nacije je ostvarena u Hrvatskoj državi. Ono što je Hrvatska država, to je sadržano u Ustavu i zakonima. Kad ne provodimo Ustav i kad ne provodimo zakone, onda smo protiv ove države. Glupi nacionalisti su protiv ove države, a nisu toga svjesni. Marko Vučetić sveučilišnji je profesor, a u saboru volontira. Rođen je u Zadru, pod rijetlom Sotoka Vira. U rodnome gradu upisuje studij filozofije i povijesti. I na trećoj godini studija a, sam počeo zdravstvene probleme zbog kronove bolesti i tad sam se odlučio zbog fizičke nemogućnosti usmjeriti prema onome što mogu, a to su intelektualna osvajanja u studiji povijest, filozofije povijest, sam tad upisao teološko-katehetski studij i planirao sam upisati kemijsku tehnologiju, ali mi nisu dopustili zbog toga što ne mogu toliko studirati na teret ministarstva. Ovaj doktor filozofije prvi filozofsko-politički eksperiment, kako on to naziva, izvao je na viru, vezano uz lokalnu politiku. Bila mu je to oskočna daska za ulazak na nacionalnu političku scenu. 2016. priključio se mostu nezavisnih lista i ušao u sabor. Jednom prilikom sam mu na početku njegove političke karijere rekao da će biti teško svačen u politici sa tim svojim filozofiranjem odgovorio mi je da znam to i želim kao bolje da me manje ljudi što me manje ljudi shvati da, da je to bolje i da se neću nikome dodvoravati malo me iznenadio tim svojim odgovorom a tada sam vidio a kasnije se i ovio kroz njegov budući politički rad da se radi o jednom skroz drukčije političaru teškom individualcu totalno nekontroliranom tijekom rasprave o Istanbulskoj konvenciji postaje popularan šest mjeseci nakon ulaska u sabor isključen je iz kluba mosta deklarira se kao pripadnik građanske ljevice nastavlja sa svojom po mišljenju mnogih neuobičajenom retorikom izvorište toga je ja bih rekao ipak u njegovoj filozofskoj nekoj pozadini, dakle taj način razmišljanja koji nam zapravo u politici i treba. Znamo da vrlo često nivo rasprave u Saboru je vrlo nizak. Mi vrlo rijetko slušamo rasprave koje su vezane uz načelna pitanja, uz konkretne dakle, pozicije o nekom problemu i mislim da je to nešto što je njegovim ulaskom u politiku zapravo bilo vrlo poželjno. A druga stvar jest naravno to što je on dakle, izlaskom iz Mosta zadržao jednu zavisnu policiju, za politiku pardon, za razliku od puno političara koji su prešli u onu čuvenu kategoriju žetončića što je zapravo jedan od najvećih problema koji unazađuje hrvatsku politiku, rekao bih u tom parlamentarnom smislu. Jednostavno je neprilagođen, neprilagođen s tim svojim političkim pristupom, a uz to je slobodan, predirektan, predrzak i u tome prelazi granicu. Ali e, vidi što drugi ne vide. I to izgovori. Saborski mandat Marko Vučetić nema namjeru obnavljati. Koliko čujem, ovaj, odlučio se više ne baviti takvom vrstom politike, što je možda i poželjno na neki način jer je um, jer je ipak, kako bih rekao, važno da se takav glas čuje, pa možda čak kad ne se neće ljudi vidjeti da nedostaje. Ali kad odvagnem dakle, to u odnosu na to koliko je zapravo bio pozitivna promjena u politici, možda ipak ne bi bilo loše da još jednom razmisli o tome je li odustao zaista od saborske politike ili nije. Akademska karijera njegov je profesionalni izbor. Trenutačno je pročelnik odjela za filozofiju na sveučilištu u Zadru i izvanredni profesor. Budućnost vidi u rodnome gradu nemam namjeru napuštati zadar, smatram da smo određeni ambijentom i ja se najslobodinije, najčovječnije osjećam upravo ovdje u zadru i ne želim ostavljati svoju čovječnost i svoju slobodu da bih bio lutalica po svijetu koja pokušava internacionalizirati svoju misao. Obiteljski je čovjek, no privatnost čuva od očiju javnosti. Privatni i emocionalni život, kaže, potpuno odvaja od posla. Poštovani gledatelji, dobar dan. Iz uvodnog priloga sve vam je jasno. Gost je saborski zastupnik Marko Vučetić. Dobar dan i dobrodošli u do, dan. Do. Vidjeli smo i u prilogu. Nešto je spominjano da vi vaš ulazak u sabor doživljavate kao filozofski eksperiment. U kojoj fazi taj eksperiment i do kakvog zaključka ste došli s obzirom na ove tri pol godine? Pa... On je u završnoj fazi. S ovim mandatom je i završen ovaj filozofski eksperiment, jer u istinu nemam potrebe niti ikakve namjere, a čini mi se da bih napravio diverziju na društvo kad bih ponavljao i činio isto. A u sadašnjim okolnostima nije moguće nego upravo činiti isto i ponavljati se i na taj način urušiti sebe. Rezultati ovog istraživanja ili tog filozofskog eksperimenta su takvi da hrvatska politika nije ništa drugo nego jedna krivotvorina gdje ljudi krivotvore vlastite biografije, vlastitu nutrinu i udružuju se na način da gotovo unose leš vlastite osobnosti u politiku. Nema političara i političke opcije koja nije sebe negirala u ovom parlamentu. Bilo da je negirala svoja vlasta polazišta, to su pojedine stranke, uključujući i ovu s kojim sam ja surađivao, to je Most, to je učinio i Hrvatska narodna stranka, to su učinile i manjinske stranke u određenoj mjeri, to je učinio i HDZ, to je učinio i SDP. Dakle, svi su krivotvorili i negirali vlastitu poziciju. Kažete, neću više u Sabor, jer bi to bilo ponavljanje istog. Pa nije li život na neki način ovaj, perpetuiranje istog? Ovaj, više manje, ajde sad, vi ste filozof, ovaj, više manje svako buđenje, više manje slično, gledamo se u ogledalo, odlučimo taj dan proživjeti, vi svaki dan ili ne znam kako već kojim ritmom idete na fakultet, razgovarate sa studentima, više manje to zvuči isto. Mm -hmm. Ja ne znam, možda nije isto, ali čini mi se da je. Ne bi smio biti isti, jer ako je život se sastoje neprestano od istih kategorija, od istih stvarnosti, onda je to nešto što pokriva pojam besmislenosti. Mm -hmm. Ako se neprestano susrećemo s istim, Uh, I ako uh, to isto ne možemo nadvladati, onda naš život nikamo ne vodi. Ja smatram da moj život i svaki život koji se pokušava osmisliti, a ne uh, uh, krivotvoriti u očima javnosti, da dobio potvrdu javnosti, bi trebao voditi prema vlastitoj smrti. Zato kad smo i pitali u, u politici uh, što i čime bi me netko mogao dobiti. Odgovor je bio jedan i uh, jednostavan, a to je Uh, otići ću u onu opciju koja mi omogući vlastito smrt. To mi ne može učiniti nitko nego ja sam. Ja ne želim ići prema tuđoj smrti. Nisam htio ići ni prema smrti Mosta, ni prema smrti HDZ-a, ni prema smrti SDP-a, ni prema smrti Ljevice, nego želim ići isključivo prema vlastitoj smrti, prema vlastitim odabirima i nastupam kao strogi pojedinac. A neki u Saboru koji vas cijene kažu ne povlači se, trebaš ostati u Saboru jer poanta je Sabornice da te se čuje i da te čuju tvoji oponenti. Goran Aleksić recimo to tvrdi i nije on usamljen nema ih puno u Saboru koji vas da tako kažem cijene kona ali on je eto to je javno izrekao. ma kolege iz svih opcija su me e, zamolile i nagovarale da ostanemo u politici. Mnogi su i nudili prolazna mjesta na listama, ali to čine upravo zbog toga što ne čuju ono što ja govorim. Ja ne želim biti jedan od njih a smatram i duboko shvaćam da se politika mijenja samo s udruženim građanima mm. a, jedan pojedinac u saboru može djelovati na razini intelektualne igračke dijelom sam to i bio onaj koji na drugačiji način progovara o hrvatskoj stvarnosti. I jasno je da su građani koji se osjećaju izdan od politike da su razvili i nekakve emocije prema mom nastupu. Uh -huh. Oni su se familiarizirali sa mnom uh, i na taj način uh, ne žele se odvojiti od onoga koga doživljavaju bliskim. Ja to potpuno razumijem, ali kad bih učinio ono što sam rekao da neću učiniti, onda između mene i svih drugih ne bi bilo razlike. Koliko vi dugo pratite politički život u Hrvatskoj? Vi ste sedam godište. Da. Pratim od početka uh -huh. i već kao srednjoškolac u Zadru sam kupovao i jedan tjednik, čini mi se da bio, Hrvatska ljevica koju nitko nije htio kupovati. Ne zbog toga što sam tada znao što je lijeva misao, nego zbog toga što sam htio imati i onu suprotnu krajnost. To sam radio ako raste nacionalizam, a rast nacionalizma nekako možemo i opravdati i razumijeti u trenucima stvaranja Hrvatske države. Ja sam tražio nešto suprotno to suprotno u Hrvatskoj je tad bio šuvar i hrvatska ljevica. Dakle, od svojih srednjoškolskih dana pratim što se zbiva u političkom prostoru, a naobrazbom, osvajanjem određenih znanja, ta pozicija me, ona se samo razvijala i tražio sam uvijek krajnosti. U naobrazbi sam isto tražio krajnosti, u filozofiji se bavim nihilizmom i pesimizmom, a onda sam pronašao jednu drugu krajnost, a to je u teologiji koja ne odstupa od znanja, koja pokušava pretvoriti u vječna nevremenita znanja. Mislim da svaki čovjek treba u sebi samom ostvariti dijalektiku između pojedinih krajnosti. Zašto je bilo potrebno da uđete u Sabor? Kažete, dugo pratite politički život. Evo je, recimo, 20 godina radim ovu emisiju, a u novinarstvu sam 25 godina. I obično kad me pitaju što se promijenilo, a više manje nije se puno toga promijenilo. A, međutim, ovaj, nekim političkim akterima koji su i danas u politici mogu bi postavljati potpuno iste pitanje i dobivao bi potpuno iste odgovore. To sam htio pitati. Zašto ste ušli u Sabor onda da biste provjerili ono što ste, pretpostavljam, već i ranije znali? Jer ova priča vaša, dakle, iskustvena, da se ne može ništa promijeniti, da je Sabor beskoristan, to ste, pretpostavljam, na temelju dijalektičkog načina promišljanja mogli već shvatiti prije tri i pol godine. Uh, da, uh, istina je, ali postoji razlika između teorije prakse. Uh, mi ne bi smjeli imati raskorak između onog teorijskog što znamo i prakse i da nam teorija bude ideja koja je otuđena od prakse. Uh, 2015. godine uh, nisam htio ići s mostom. 2016. mi se učinilo da je most nešto drugačije uh, i da je to onaj a, rascijep koji se u politici mora dogoditi da se ostvari promjena. Ovo moje povlačenje nije povlačenje jer ja sam završio mandat. Ja bih se vrlo rado angažirao u nekoj budućoj politici koji će se pojaviti mogućnost da se uvede i unese rascijep u sadašnju političku stvarnost. A, nama se društvo mijenja. Ono je nesumljivo slobodnije. Mis, primjerice nacionalne manjine su slobodnije u društvu, homoseksualna zajednica je slobodnija u odnosu na prije 20 godina. Ona nije, ali te, e, ti naši sugrađani nisu slobodniji zbog politika, nego zbog građanskih kretanja. I sad zamislite da se u Hrvatskom saboru stvori jedna grupa od 30, 40 ili 50 e, saborskih zastupnika koja je usmjerena prema cilju da se jedna teorija demokratskog e, društvenog uređenja, da nam to postane društvena praksa. To nije moguće bez, bez sabora. Zato sam odlučio ono što teoretski znam. Ja, teoretski ja znam da svako živo biće umire pa ne želim odmah iskusiti smrt, uh -huh. nego želim iskusiti proces umiranja. Ne pristajem u znanje da bi ono bilo pasivno znanje, znanje bez prakse je pasivno znanje. Mislite li da je onda s obzirom na ovo što ste iskusili, da je u Hrvatskoj, govorimo da je neki ljudski progres, a, društveni progres, pardon, ljudski progres nemoguć u okvirima parlamentarne demokracije u Hrvatskoj. U sadašnjim okvirima nije moguće a što to nam je treba. onda rješenje hoćemo aristotela poslušati uh -huh. malo da prijeđem sad na, uh -huh. na, na polje filozofije pa se ne znam uteći da tako kažem u, u monarhiji ili aristokraciji on je to isticao kao poželjan oblik vladavine za razliku od demokracije? Ne, mi trebamo razvijati i kultivirati kritiku demokracije da a, dođemo do one razine samokritičnosti. Ja a, s razine vlasti samokritičnosti znam da više ne smijem opstati u sadašnjoj politici i da se ne smijem boriti za položaj koji mi je izgledan. Saborskog zastupnika, da sutra, kažem, želim biti saborski zastupnik, to bih postao. Jer postoje opcije koje će mi to omogućiti. Ali na razini moje samokritike ja ne mogu na nešto tako pristati nama je potrebno oživljavati ovaj građanski potencijal koji nije isključivo partitokratski potencijal da nije to da a, ne, a, svoje nade ne polažemo u stranke nego da svojim građanskim aktivizmom i aktivacijom svojih, svojeg političkog bića da natjeramo da stranke budu bolje mi to možemo napraviti e, nikako nije riječ o tome da se mi povlačimo i da kažemo ništa od toga ne valja nego da definiramo, da stanje da razvijemo tu, tu kritičku misao i da pokušamo stvari promijeniti. To znači da biste se vi u budućnosti mogli više angažirati kroz nekakav građanski pokret ili, ili nešto tog karaktera? Pa ako postanu i nastanu takve okolnosti u društva, vidim da nastaju. Ja sad primjerice vidim u sljedećem periodu, u, od četiri godine ako se formira uopće Vlada koja će biti stabilna i izdržiti mandata od četiri godine, mm -hmm. to je vrijeme recimo sindikalnog aktivizma jer su nama ugrožena naša radna prava. Imajmo na umu da a, glavninu našeg samopoštovanja kako mi sebe doživljavamo i stabilnost i mogućnost da djelujemo kao neporažena bića u obitelji i društvu proizlazi iz onog što radimo i što za rad dobijemo. Jer ako vi kao roditelj dođete kod djeteta i djete vam želi ići na školski izlet, a vi mu to ne možete omogućiti, a radite čitav dan, vi ste slomljeni netko vas je slomio, slomio vas je društvo i politike. Vi osjećate ne samo nemoć kao radnik, nego osjećate nemoć kao uh, otac. Ako se angažirate na, na toj sindikalnoj sceni, ne mislite li da vam se može dogoditi nešto slično kao i mom uh, pretprošli tjedan je bio i ovaj gost Vilim Ribić, koji je jedna od najomraženijih osoba u zemlji. A, pričali smo nešto i, e, s njim o tome zašto je to tako A, međutim e, i ne samo oni krešimir sever i još neki vođa sindikata su e, redovito u tim istraživanjima ocjenjivani kao ljudi koji su uhljebi koji ništa ne rade koji koče progres u ove zemlje pa zato što sindikalna akcija i snaga sindikalnog pokreta ne počiva na sindikalnoj hijerarhiji sindikalna hijerarhija je u suprotnosti sa samom namjerom e, postojanja sindikata. Dakle, mi Vilima Ribića i sve te uh, sindikalne predvodnike uh, koje žele biti dugotrajni uh, u hijerarhiji sindikalnoj uh, možemo promatrati kao parapolitičke, parareligijske stvarnosti. Sindikat se najprije treba obračunati sa samim sobom i shvatiti što ga guši. Jedan sindikat uistinu guši uh, Ribić koji je tu desetljećima. Jer ako želimo stvariti promjenu, promjena ne može i ne smije ovisiti o jednoj osobi. Ali njega osobe. biraju njegovi članovi. Biraju ga članovi zato što su ga prisiljeni birati i zato što ne postoji e, da bude izabran netko drugi. Čak i kad nastane zakonska mogućnost da Ribić više ne bude e, mogao biti biran, onda će pronaći neko novo mjesto u hjerarhiji u kojem će on biti biran. Govorim o, e, i o sindikalnoj neslobodi. E, udruživanja su nam potrebna, ali potrebno je na razini kritike i samokritike shvatiti koja su meka ili slaba mjesta samog sindikalnog pokreta. A Ovdje u emisiji vidim da ste dosta rezolutni u tome da nećete više uh, ići uh, na sljedeći saborski uh, mandat, da se nećete kandidirati za saborskog zastupnika. Međutim, prije par dana ste na, na, na Facebooku upitali uh, uh, one ljude koji vas prate, kako i s kime, s obzirom mm -hmm. da, da imate podršku na Facebooku. I sad uh, želim vas pitati, nije li to s vaše strane na neki način, hm, kako da ga nazvajem, no, možda i malo i neozbiljno, mm -hmm. Ko je kada na društvenim mrežama našao nekakav, ne, nekakav veliki pametni savjet da bi iz njega crpio a, a, ideje za aktivizam? A društvene mreže su više manje brbljaonica. Možda griješim, ali ma to, nekako je, to je, mi je malo neozbiljno. To. Ma, to je bilo pedagoški i odgojno, a svaki odgoj i svaka pedagogija je u samom početku neozbiljna. A onda postane ozbiljna stvarnost. A, htio sam dovesti do toga da oni koji me prate shvate da hrvatska politika, budući je primitivna, ona počiva na dvije figure, a to je očinskoj figuri ili figuri žrtve. Očinsku figuru trebate razviti ukoliko želite biti lider u balkanskim okvirima. Primjerice... A nije li to tako svugdje? Nije. A, primjerice, a, a Mirjana Krizmanić je rekla jednu, po mom sudu, skandaloznu misao a to je da Plenković zbog ovoga što čini u borbi protiv korone, da zaslužuje da se prema njemu odnosimo kao prema otcu. On to ne zaslužuje. Očinska figura je na Balkanu opasna. U Hrvatskoj očinsku figuru razvio je uh, Tuđman, sad se razvio prema Plenkoviću. S druge strane imamo figuru žrtve, a to je netko tko uh, na sebe preuzima uh, na razini krivotvorine uh, svu patnju naroda. Uh, to su vam redovito treće opcije. Ta osoba mora biti nježnog izgleda i treba biti takva da se s njom lako identificirati. Gotovo da je želite ili posvojiti ili udomiti. Da, pokušajte kroz primjere govoriti. Primjerice, zadnji treći put je Božo Petrov. Je imao ulogu žrtve i to je uloga koja ne pobjeđuje. Ona ostvaruje jedan dovoljan broj glasova da vi nešto možete politički napraviti, ali ste uvijek žrtva. I onda se u konačnici identificirate sa žrtvom pa žrtvujete ono zbog čega ste krenuli u politiku. Ja sam u Hrvatskoj, ovoj bipolarnoj politici, je moguće djelovati u konačnici ili kroz HDZ ili kroz SDP. Mm -hmm. Bernardić nije u stanju razviti figuru očinsku sad u ovom trenutku. To bi po vama bilo dobro? Po meni je to nužno ukoliko Bernardić računa prema tome da želi osvojiti vlast. Potrebno je razviti figur, očinsku figuru. Recimo, tu očinsku figuru može razviti Milanović, ali Milanović nije spreman na radikalne preokrete. Ja da sam na njegovom mjestu Aha. i recimo tu u toj politici bih odmah sutra sudjelovao da Milanović sad kaže nakon ovih energičnih istupa i zbog toga što je unio Uh, jednu, jedne barijere u dosadašnjem spoznanom kontinuitetu. Zamislite da Milanović sad kaže dajem ostavku na mjesto predsjednika Republike Hrvatske, shvaćam da ne mogu kao predsjednik ništa učiniti nego uh, folklorizirati uh, vlasto djelovanje i kandidiram se na mjesto premijera. Ja garantiram evo, da bi to bila očinska figura koja bi uspjela jel je, uh, pobuditi nadu jer je uh, povezao dvije stvarnosti. Prvo očinsku figuru i odlučnost, a s druge strane je povezao i ono što mi od lidera želimo, a to je samo žrtvovanje. On je žrtvovao ugodu, četvr, četiri i godine više mu je ostalo do kraja ovog mandata i odlučio je nešto učiniti. Zaboravit ćemo mu sve što je radio do tada. Jer jednostavno na takav način dijeluje ovo naše društvo u pokušaju. Recimo, kad bi Milanović to napravio, ja povlačim svoje riječi i kažem sudjelovaču u politici, jer je nastao lom. To je taj se po kojem govorim. Potrebna je šok terapija. Potrebno je da netko napravi nešto, a da se to od njega ne očekuje. Mi očekujemo da će svi biti žetončići. Mi očekujemo da će svi napustiti vlastite pozicije, da će prevrednovati vlastiti moral i da će pristati uz nekoga protiv koga je bio. Očekujemo li, očekujemo li da će u ovakvom kontekstu HDZ pobjediti na izborima? Bili oni u srpnju, u rujnu ili listopadu? Ma, a, HDZ će zasigurno pobjediti na ovim izborima a, i u srpnju i u rujnu mm -hmm. zbog toga što nema ovih prevratničkih elemenata. I s druge strane, kad govorimo o HDZ-u, trebamo imati a, na umu a, HDZ kojeg sam ja nazvao svjesni HDZ. On je ne može sam pobjediti. HDZ kao stranka i članovi stranke koji su sad okupljeni u HDZ-u ne mogu samostalno pobijediti, ali mogu pobijediti sa, ja sam to nazvao, nesvjesnim i polusvjesnim HDZ-om, a to su sve one političke opcije od škore, koje je na razini nesvjesnog HDZ-a i do, recimo, ostalih političkih opcija u kojim sad ulaze suverenisti. Suverenisti, kao oni već u svom početku, su pripadnici dvije i više stranaka. Recimo, Zekanović je pripadnik Hrasta, kojeg ja nazivam da je to stranka, da je to HDZ sa svim sakramentima. I u isto vrijeme je i predsjednik Hrvatskih suverenista. I sad zamislite ovu parodijsku situaciju da imamo čovjeka a, koji je član dvije stranke i na vlast može doći samo putem treće stranke. Mm -hmm. Mislim da, da se a, radi o izazovu i sociološkom, i psihološkom, i politološkom koje treba promatrati. HDZ, a... budući da ima ovaj potencijal a, polusvjesnog i nesvjesnog HDZ-a, on zasigurno u sadašnjim okolnostima dolazi na vlast. Da se vratimo na, na, na sekundu na a predsjednika Milanovića, vi mislite da je sama činjenica uh, ovog incidenta dovoljna da on da ostavku? Uh, ne da on da ostavku zbog toga što je napravio incident, nego zbog toga što shvaća da ne može djelovati i nadvladati situaciju koja, uh, koju mu je netko režirao. Mm -hmm. Mi imamo predsjednika koji nije upućen u ono što se zbiva. Ja se ispričavam što smo rekli da mjeli mu se to događalo i dok je bio premijer? Uh, imao je prosvjede, imao je one šatoraške prosvjede koje također nije mogao nikako... Tako je, tako je. Uh, uh, ne bi ja... mogli se to opet dogodilo. I sad da, mm -hmm. da, da, da zaključim, neki će reći da je progres a kakav on bio veliki mali jedino moguć pod HDZ-om koji na neki način u, u normalnim vremenima mm. na stranu korona kriza pacifizira te najradikalnije skupine u zemlji pa one svoj da tako kažem vrhunac doživljavaju razvijanjem zastave i dobivanjem dosta novaca iz proračuna. I to je to. Neće izlaziti na ulice, neće potezati oružje i sl. Kod nas se uloga HDZ-a tako tumači da bi trebali biti zahvalni svima ko trenutno vodi HDZ zbog toga što nije došlo do radikalizacije društva. Samim time što nije došlo do radikalizacije društva ne znači da je društvo napredovalo pod patronatom te stranke. Istina je da mi nemamo radikalnu desnicu koja će na ulice vršiti nasilje naša radikalna desnica je gotovo na razini podsmijeha uzmite samo ovu situaciju hos i za dom spremni hos je za dom spremni tko je to legalizirao taj pozdrav račan i što je HDZ učinio s tim pozdravom legalizirao ga je na način da oni taj svoj hos i za dom spremnu, spremni mogu prakticirati nekoliko sati godišnje na točno određenom mjestu to je gotovo na, na razini zološkog vrta. Oni mogu jedan dan, dva sata nositi majice ako ne žele biti procesuirani zbog toga. Da je netko s tim majicama otišao za Zoranom Milanovićem, on bi bio procesuiran zato što na drugom mjestu ne može to nositi. HDZ je u konačnici izrekao što misli o tome o, za dom spremni što je i izrekao je što misli o time što, o time toj populaciji što nosi takve majice oni se poigravaju s tim. Osim toga, opet nova parodijska situacija, HDZ spočitava Milanoviću i ujedno brani ono što je Račana napravio. Ovih dana HDZ nije ništa drugo nego razvijao Račanove zastave i to je ta parodijska bezumna situacija u hrvatskoj politici koja je uopće cijepljena protiv svakog oblika samokritike a je li govor mržnje u saboru također parodijska situacija vi ste rekli da nedavno ste to izjavili da ste često istupali u saboru ref referirajući se na taj mm -hmm. govor mrvnje. Je li to isto parodijska situacija koju trebamo tako shvaćati ili? Ma, ta, tu situaciju trebamo učiniti parodijskom. Ako mm -hmm. ste promatrali neke moje istupe, ja svakom od njih poslije u pojedinačnoj raspravi dam mogućnost da mi mogu replicirati. Ako već nisam pojedinačnu raspravu održao. Ovaj, zato što želim vidjeti, u istinu bi volio vidjeti, da mi netko od tih radikalnih desničara pokuša replicirati. Učinio je to jedanput dva put Zekanović, pa su poslije mediji bili prepuni naslova na koji način sam spustio Zekanoviću. Radi se o tome da su to slabe strukture pojedinačnog uma. Ja ću tu slabu strukturu pojedinačnog uma iz replike izvući i pretvorit ću ga u društveni kontekst da se vidi koliko je ta slaba struktura takvog uma koji je pre rano odustao od toga da shvati što je nacija, da shvati što je društvo. Primjerice, zašto Culej ne ulazi u sporove sa mnom? On je ja sam vidio jedanput kad sam pio kavu s Miloradom Pupovcem, jer pijem kavu sa svima, uključujući s Culem, ali, ali više ne želi. Uh, on je mene fotografirao dok pijem kavu. Sad zamislite heroja i borca koji fotografira mene da bi možda sutra negdje pustio sliku mene i Milorada Pupovca dok pijemo kavu, jel je to nekakav. Zbog čega on to radi? Zbog povrijeđenosti, zato što sam mu nakon što je lutao od Kolinde uh, do Škore, odnosno Škore do Kolinde, rekao da je on jedina osoba u Hrvatskom saboru koji mi može spočitavati to što ja zastupam prava geju domitelja. Jer je on jedini zastupnik koji je heteroseksualno udomljen. Najprije kod Škore, onda kod Kolinde. Kad ja napravim takav jedan ironijski pristup, kad oni shvate da ću ja to javno napraviti uh, i da ću na razine parodije pokazati ono što oni žele prikazati kao ozbiljnu politiku, neće ući uh, sa mnom uh, u uh, nekakvu verbalnu, misalnu ili spoznaju konfrontaciju. Dobro, možda su tu bili neprecizni. Nije on jedini udomljen. Ima mm -hmm. ih još uh, dosta mm -hmm. koji su u Saboru udomljeni. Heteroseksualno. Pa i heteroseksualno. Moglo bi, se reći, moglo bi se reći čak i protuprirodno, ali da sad da. tu ne ulazimo u, u, u raspravu o tome. Zašto smatrate da su nacionalisti budale? Vidjeli smo u uvodnom prilogu podsjećajući na, na onaj govor. Ajde da, da i proširim to pitanje. Neki ljudi u, u hrvatskoj povijesti, a ja ću sad izvući one za koje mislim da su, da su, da su ljudi koji časni, hmm. smatrali su se hrvatskim nacionalistima. Oni, pretpostavljam za sebe ne bi mislili da su budale. A, vice Vukov. Hmm. Ma, ja sam vam već govorio o tome kad se radilo o počecima stvaranja države, da se hrvatski nacionalizam mogao nekako i opravdati. Nacionalizam ima različite definicije i teorijske određenja što bi bio nacionalizam, ali u konačnici ako to vežemo uz nekakvo kršćanstvo i katoličanstvo, Papa Franjo kaže da je da nacionalisti i nacionalizam spada u područje zla. Ja nisam htio istaknuti jer ja nisam stručnjak za zlo, ali kao netko ko se bavi misa onim schemama i sa spoznajenim razinama i s onim što bi moglo biti mudro ili ne mudro ili pametno ili glupo, ja zaključujem da je nacionalizam glup. Zbog čega je nacionalizam glup? iz jednostavnog razloga zbog toga što uh, nije moguće obraniti Hrvatstvo, a da se oni ne referiraju na neprijatelje. Naš mitski neprijatelj je nekako srpstvo. I sad zamislite tu, meni je u istinu to opet bila jedna od parodijskih situacija u Hrvatskom saboru, da uh, se i uh, Miro Bulj, i Zekanović, i Glasnović uh, ustaju i usmjeravaju uh, svoj bijes i gnjev uh, koji su koji proizlaze iz straha. Možemo nešto govoriti o tom strahu koji je karakteristika svih grupa, čopora i masa. Oni žele biti veliki i u čemu će biti veliki? U govoru mržnje. I nastupaju s mržnjom prema nacionalnim manjinama. Kojim nacionalnim manjinama? Neće reći oni sad mi preziremo Srbe nego će reći o, oni su napravili sve da se nacionalne manjine koji su tada sjedili pored mene u sabornici da se osjećaju loše. Kad sam ja to vidio, ustao sam i pokazao da njihovo hrvatstvo nije ništa drugo nego srpstvo. Zašto? Zato što su nacionalisti koji ne shvaćaju i pozivaju se da bi model djelovanja u hrvatskoj politici trebao biti onakav kakav je u, u Srbiji prema Hrvatima. Potpuno pogrešno. Model hrvatskog djelovanja treba biti autentično. Ja nemam ništa protiv, čak propagiram ideju nacije, propagiram ideju kulture, neovisnosti. Ja ne bih mogao braniti nacionalne manjine da ne branim vlastitu naciju, ideju vlastite nacije. Ali ovo su situacije na koje treba upozoravati i kojim treba jednostavno reći nacionalisti su glupi. Kad im kažete da su zli kao papa Franjo, oni se osjećaju strašno muževno. Baš kao pravi muškarci, koji mora biti malo zločest. Ali kad im kažete da su glupi, još sam im u toj a, raspravi spomenuo da nam uvoze demokraciju na razini kumordina na Žorža. Na a, slugu a, koji iz... A, kuće gospodara pokušava nama to svoje sluganstvo prodati kao demokraciju. Koliko je vaša odgovornost u cijeloj toj priči? Ovdje spominjete imena i prezimena. Miro Bulj, bili ste na listi koju je on predvodio i tako ste ušli u sabor. Vaša odgovornost u cijeloj toj priči jeste li, sad kad govorimo o konkretnom čovjeku, se razočarali u njega, niste ga uopće poznavali ili ste tad drugčije mislili? Ne, isti... ne, ne, bilo je, stasim u redu, Miro Bulj je čovjek koji je meni omogućio da uđem u Sabor skupa sa mm -hmm. listom Mosta. Ali je i Miru Bulju, ja sam to nekoliko puta rekao, da je u prvom mandatu Miru Bulju je omogućio ulazak u Sabor Petrina. Ali on to nikad nije rekao. Petrina je dobio uh, nebrojeno puta veći broj glasova nego što sam ga dobio ja. To Miro nije rekao. Ja nemam nikakvih, uh, nikakvih iluzija da nisam znao kakve politike Miro zastupa. Mm -hmm. Ali most 2016. Što godine... Što se promijenilo u vremenu? Kažete sad ovdje znali mm -hmm. ste. Ma, uh, znao Niste imali slo... dilema? Uh, ne, ne, nisam imao dilema, ali postojali su i drugi slojevi. Jedan drugi sloj je bio sloj Vlahe Orepića ili Ivana Kovačića. Bio je treći sloj, a to je Ivice Relkovića, koji je i bio nekakav ideolog Mosta kojim će se zastupati nekakve različitosti. Ja sam zbog razgovora s Relkovićem i Brunom Petrušićem pristao biti na takvoj listi jer su mi rekli da Mostu treba različitost i da trebaju one teme koje ja zastupam i stil Uh, retorički koji ja koristim. Da most ne bude samo jednoobraznost. Vrlo brzo se to vidjelo. Uh, dakle, uh, most je uh, odličan, ali most je sad prazno mjesto. Nitko ne promovira politike moste, ne promori, promovira politike nezavisnosti. Miro Bulj pro, promovira svoju politiku koja je vrlo bliska uh, i suverenistima i školi, Ali to nije politika mosta bila. Uh, na jesen, most, sabor. Uh -huh. Uh, Most ima priliku uh, ako osvojiti nekoliko mandata. Uh, samostalno od 0 do 3, uh, ne više. Uh, ali do sad su povukli sve pogrešne odluke, tako da su na svim izborima doživjeli fijasko. Na lokalnim izborima su omogućili rast HDZ da HDZ dođe tamo gdje mu nije mjesto, primjerice u Metkoviću ili u Dubrovniku. Na EU parlamentarnim izborima su isto doživjeli fijasko jer se nisu htjeli okupljati, a na predsjedničkim su odustali od toga da imaju vlastog kandidata i onda su se izručili u ruke nekog drugog i tuđeg kandidata tako da je meni je žao što je došlo do, do napuštanja tih pozicija nezavisnosti jer to je jedan model koji bi bio na pola puta između aktivizma i političke stranke to je most trebao biti most sad nije most je sad jedna zapuštena i u političkom smislu neuka tvorba koja je falsificirala vlastiti politički put. A jeste li vi dijelom, ajde sad se, sad se navlačim na riječ koju ste posljednju rekli, da to je falsifikat, da li se u percepciji vas, ne, ne kažem da vi to radite svjesno, falsificira činjenica da ste vi u saboru, a da ne dobivate plaću. Naime, često se ističe volonter Marko Vučetić. Međutim, ni ne možete dobivati dvije plaće. Vi ste na plaći u sveučilištu, u Zadru, a s druge strane kažu on ništa ne dobiva u, u saboru. Jednostavno ne, ne, nije to nije falsifikat jer ja sam o tome ja sam govorio o tome uh, to je mogućnost koja je predviđena. Vi ne možete biti profesionalac i volonter u isto vrijeme. Da, da, znam, znam. Ali uh, kad... mislim kad se to ističe uh -huh. je li to falsifikat na neki ne, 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 način ne jel je to, znači, ne. to znači kao on radi za nula kuna u životu. Ne, ne radi? Ne ne ne, ne radi uh, nije riječ o tome nego imate mogućnost hoćete li živjeti od politike ili ćete živjeti iz izvan političkog rada. Ja smatram da slobodni ljudi uh, trebaju koristiti ovu mogućnost da ne ovise o, o politici u financijskom smislu. Jel, uh, zbog čega? Uh, zbog toga što uh, egzistencijalno ne ovisite o tome. Smisao volontiranja u politici je u slobodi, a ne u sredstvima koje dobijate. To je s onime koje se politikom bavi profesionalno krajnje? Mm -hmm. Dakle, nema drugih izvora prihoda. Mm -hmm. Mm -hmm. Ne, ne, ima takvih. Ne možemo politika... od njih očekivati da budu volonteri. Odnosno, to je teški populizam sad. Da neko bude volonter, ništa ne zarađuje. To je odgovorna funkcija biti saborski zastupnik. Ili bi trebala biti? Uh, je, ali recite mi koja je razlika između saborskih zastupnika koji su profesionalci mene i mene koji sam volonter. Jesu li oni prisutni? U, jesu li oni sa svojim idejama napravili što u saboru? Jesu li napravili više od mene? to nek građani prosuđuju na, na izborima. Ja bih vas samo pitao da je pred vama jedna dilema. Recimo da vi negdje na, sami ste to mm. rekli, negdje na fakultetu zarađujete oko 15-16 tisuća mm. kuna. Da imate plaću 7 tisuća kuna recimo na mm. fakultetu, biste li uzeli saborsku plaću? Ne. Ne. Dobro, ne. Koja, je duplo, koja je duplo veća. A, dobro, a, danas je dan slobode medija. A vi ste između ostalog proteklih mjesec dana pažnju javnosti izazvali time što ste o tome govorili u Saboru. Međutim, pažnju, da tako kažem, jednog dijela internetske javnosti. Nigdje taj govor koji ste imali u Saboru nije baš pretjerano zabilježen. Danas na dan slobode medija želite li ovdje još nešto dodati? Ono što ja mogu reći da prema istraživanjima koje smo radili u posljednjih mjesec dana, odnosno koje su radile sindikat novinara Hrvatskih Hrvatsko novinarsko društvo, oko 70% novinara u Hrvatskoj koji su, da tako kažem, freelanceri, odnosno slobodnjaci, ili su ostali bez posla ili im je značajno smanjen opsik posla u ovom trenutku? Ja sam prema medijima strašno osjetljiv zato što medije promatram i novinare kao javne filozofe. Zbog čega? Zbog toga što novinari ne smiju djelovati kao produžena ruka PR agencija. A smatram da se upravo to sad odvija, zahvaljujući prvenstveno vlasnicima pojedinih medijskih kuća, a, pa se od novinara očekuje da pišu ili pohvalne, a, odnosno hvalospjeve pojedinim osobama, pojedinim političarima, od kojih će onda vlasnici tih medija a, zarađivati. To se... A, Možete li drugači... neki konkretan primjer? Naraviti. Evo, a, primjerice, a, spominjali smo Hanza mediju, a, a, u više navrata se reklamirao onaj Pavićev model da je poželjno radi do 67 godina. Nakon toga je Pavić bio prisutan u tim medijima. Bilo bi u istinu suludo ne, ne izvući zaključak da je Pavić time što je financirao te medije omogućio i sebi prisutnost u medijima. Mislim da ja čak, ako me pitate što mislim protiv cenzure, ja mislim da cenzura nije najgore što se može dogoditi. Najgore što se može dogoditi je cenzura, a to je unošenje besmislenih sadržaja. Jer kad imate netkoga, nekoga ko vam cenzurira, on će vam neće vam dati da objavite tekst ili prilog. Ili će vam od 15 rečenica peti uh, prekrižiti. Uh, ali ovih deset što će objaviti, to su vaše rečenice. To ste vi napisali. U sensuri, u propagandi, ništa nije istinito. Ništa ne odgovara. Uh, tako da, uh, u, ja mislim da smo mi krenuli na put propagande i da smo uh, ko, krenuli... Kup prednjači u tome? Po Ovdje se mm -hmm. trudimo u emisiji dobivati konkretne odgovore. Sad kad već analizirate, mm -hmm. uh, govorite o privatnim medijima, spomenuli ste Hanzu, ali uh, o, osim njih, koji još prednjači u tome? Mm -hmm. Još jedna, u stvari, ajde, ću evo, evo uh, mogu, uh, ako ćemo biti u potpunosti otvoreni mm -hmm. i samo kritični, uh, ja danas oblik cenzure uh, i propagande uh, i ne cenzure vidim u ovoj emisiji. Mm -hmm. Jer je umjesto mene trebala sjediti Maja Sever. Mm -hmm. Danas je dan slobode medija. Mm -hmm. Ona je trebala biti gošća u ovoj emisiji, uh, a ne ja koji bi trebao promovirati sebe i vlastito sebstvo kao politiku u bi se trebali susretati hrvatski građani. Ja smatram da je Maja Sever, a prema mojim izvorima koje sam čuo, ona je i trebala biti gošća ove emisije, ali je zbog sensure, odnosno zbog razloga propagande, njoj onemogućeno da to bude. A, kad vi spominjete ovu temu, nemam ništa a, a, da, da, da ne progovorimo o njoj. A, činjenica da Maja Sever nije gošća u ovoj emisiji je moj profesionalni poraz, a mislim da je i poraz kuće u kojoj radim. Ona je pozvana kao predsjednica sindikata novinara Hrvatske koja je prošli tjedan razgovarala o problemima koje tište novinare s predsjednikom Republike, s ministricom kulture i kako spasiti novinare u, u ovo vrijeme. Ja nisam dobio zeleno svjetlo da je pozovem. Pozvana je i kao žena koja je ponos Hrvatske, nedavno je dobila nagradu i argumentacija je bila da, da ona radi u ovoj kući, u ovoj emisiji, da, da, da to nije moguće. Ja mogu samo reći da, da ću biti ustrajan u tome, u tome ovaj, da, da je zovem u emisiju jer mislim da, da ona da. zaslužuje Evo to je, to je taj besmisao protiv kojeg se ja borim. Mm -hmm i profesionalno i osobno, obiteljski, na svim razinama, svim ulogama koje igram. Jer to je... Jer HTV smatra da onda Maja Sever, kad nastupa sindikalno, da nastupa s pozicije HTV-a. Oni su njoj onemogućili da odigra sve uloge koje može igrati. I njezina uloga, to je to pokoravanje koje se sad odigrava i što suvremena ljevica uopće ne shvaća da treba biti zelena, da treba braniti prava radnika i pravo na njihovo samopoštovanje u novom kontekstu kojem nastaje, a, a to je da ne budemo zarobljeni samo u jednu ulogu. Maja Sever ima 15 uloga koje bih ja znao nabrojiti, najvjerojatnije ih ima i 55 i ona a, i onemogućeno je da igra jednu ulogu. Zbog čega? Zbog onih koji provode besmislene politike koje ne mogu biti uređivačke politike na razini novinarstva, nego mogu biti uređivačke politike na razini propagande. A može li uređivačku politiku htv voditi predsjednik? on kaže evo vidite nema me sada na televiziji zna se i zašto me nema ja nisam iz vladajuće stranke otprilike tako nešto je li to pozivanje u program javne televizije na neki način miješanje u, u, u taj isti program a, a, mislim da predsjednik sadašnji predsjednik republike a nekadašnji predsjednik hrvatske vlade vrlo dobro zna kako se vodi uređivačka politika pod utjecajem političkih moćnika da, ne, da ne, nešto tako nije bio imun ni on kad je bio uh, premijer i da uh, kao premijer nije branio novinarstvo. Tako ako promatramo povijest njegovog sadašnjeg stanja, možemo shvat, shvatiti da mu je zaključak ispravan, ali da je do tog zaključka uh, da ga je vodila uh, vlastita povijest bolesti. On je također svojim politikama kumovao da uh, se uh, medijski prostor suži, suzi, i da javni servis HTV-a ne bude javni servis, nego da bude onaj koji će osluškivati potrebe političara. Jer je neobično, sad kad zaboravimo ovo što je Milanović učinio kao premijer, neobično je da predsjednik Republike, nakon uh, ovih uh, ekstaza pseudonacionalnih koji su se događale, uh, ne daje intervju za hrvatsku televiziju, nego daje za nekakav komercijalni medij. Ja se kad je bio premijer, mm. četiri godine smo ga u ovu emisiju zvali, onda četiri godine je uporno odbio, onda je došao kad, kad više nije bio premijer. Ali apropo toga, on je otvorio dosta drugih tema. Uh, što se tiče medija, spomenuo je i... Uh, svoje neko stajalište, da se treba razmisliti o pristojbi, a s druge strane potrebi da HRT, odnosno dove upitnom u upitnom učinjenicu, tu da HRT ima informativni program. Što vi mislite? Je li HRT treba imati informativni program ili ne kao javna televizija? Dominantno treba imati informativni program i ja nisam protivnik pristojbe. Ali trebamo shvatiti da ono za što izdvajamo da treba biti u funkciji koja je namijenjena prije nego što je propisano to izdvajanje. Ja od Hrvatske radiotelevizije očekujem i dominantno informativni program jer se nalazimo u takvom stanju i takvim povijesnim vremenima da je potrebno širiti informacije i jedini servis koji to može činiti na, u korist javnosti je HTV. Ako to HTV ne čini, onda se mi nalazimo u ozbiljnijem deficitu demokracije nego što itko može zamisliti. Kao primjer, o čemu se radi, ja mogu pričati o, o, o ovoj emisiji. Mm -hmm. Kao primjer koji bi potkrijepio tu vašu tvrdnju, mogu spomenuti vremena od prije, ja mislim, jedno 3-4 godine, kada je novinar, kojem se sad ne mogu sjetiti imena, da, Dario a napravio dokumentarac o, o Todoriću. I sad ajde ovdje da, da ne zaglibim baš previše pa ne razvijem do neslučajnih razina rati između sebe i drugih kolega na, na privatnim televizijama. Međutim, na jednoj važnoj privatnoj televiziji, u jednoj važnoj emisiji, jako i Jurića nije mogao nastupiti. Zato jer je u tom trenutku Todorić bio sve i sva. Todorić je s velikim dijelom novca financirao tu televiziju privatnu, međutim a, u nedjelju mu dva je došao, ne zato što sam ja neki veliki pobornik a, a, demokracije i ne znam čega nego smo imali argument kada su mi rekli zašto juričan, ja sam rekao devedeset svojim urednicima 91% u tom trenutku mi ubiremo od pristojbe a 9% posto nam daju todorić i njemu slični pa za za rad ovih 91%, mi možemo ispuniti funkciju javne televizije i ugostiti nekoga ko će kritizirati u tom trenutku najveće gazdu. Uh -huh. Eto, završio sam ove pledoaje. Uh, I samo još jednu uh, sitnicu da spomenem. Zvali smo uh, ljude iz uprave Hanze, da se očituju o činjenici da su i otpuštali radnike u ovo doba krize. Oni su rekli da jesu, međutim da je taj broj malen i da ono što su dobili od države, dakle potpore za plaće, pokrivaju tek manji dio plaća i da će, evo ja ih ovdje citiram, želja im je i namjera da smanjenje plaća, da mjera smanjenja plaća bude privremena i da revidiraju te mjere kad će im kad će im to financijska situacija dozvoliti. Što se tiče slobode medija, u ovom trenutku tu evo temu, tu temu završavamo. Na Facebook sam kao najavu emisije stavio vašu izjavu o tome što će se događati nakon što ova COVID prijetnja da tako kažem prođe. Nije naišla vaša izjava na, na, na dobru reakciju. Možete reći što smatrate da će biti nakon što kriza, korona kriza na neki način mine? Kako ćemo mi društvo biti? Mi ćemo zasigurno biti društvo koje je manje slobodno nego što je sada. Zbog čega to zaključujem? Zato što smo razvili nostalgiju prema onom periodu i dostignutom stanju stvari prije nastanka koronavirusa. Mi smo razvili nostalgiju prema 2020. i 2019. prije nego što je mm -hmm. uh, bila uh, pandemija uh, i što je zašla u Hrvatska, uh, hrvatske prostore uh, i uh, ovu hrvatsku kulturu i hrvatsku politiku. I svega toga, ako je naš put, put nostalgije i povratka za onim što je bilo prije korone, onda nam se ne piše dobro. Ja. Trebalo bi biti puno bolje trebali bi biti slobodniji trebali bi uh, biti umniji trebali biti humaniji a ne bi smjeli biti uh, zatvorene uh, u one granice u kojima smo bili zatvoreni 2019. tisuće godine a to je strah od uh, bilo kakvih migracija o, o predimenzioniranju vlastite uloge o krivotvorenju povijesti gotovo jedan himovski model u kojem je narušen uh, ovaj, načelo uzroka i posljedice. zamislite samo ovo o čemu se jučer dana i, i, i prekjučer govori, a to je za dom spremni. Mm -hmm. Za dom spremni i vitez Rafael Boban pripadaju ustaškom pokretu. Jedino ako negirate uzročno posljedičnu vezu, ako umislite da ste hjumovci u filozofskom smislu, da ne postoji uzročno posljedična veza nego smo se mi navikli. Mi smo se navikli da je vitez Boban ustaša, a on u stvari nije. Ja bih svim time koji zagovaraju takav nominalizam predložio da oni koji smatraju da za dom spremni nema veze sa ustaškim pokretom i da Rafael Vitez Bobea nema veze sa ustaškim pokretom nego sa postrojbama regularnim Hrvatske vojske, ja bi svima takvima propisao jednu posebnu nagradu, jednu posebnu spomenicu koja će se zvati spomenica Josipa Broza Tita. Jer njima imena ništa ne znače. Bitno je da je nešto Hrvatsko i da mi Hrvatska država dala. A... Da, A ovdje nismo pričali o, o, o crkvi uh -huh. pet minuta do kraja emisije imamo vi ste i studirali nešto što bi crkvi trebalo biti blisko posvetili ste koliko pet godina života ili četiri Sedan. godine sedam, ne četiri, sedam godina života tome kako je položaj crkve danas u društvu Sada će u ovoj ovim, u ovim situaciji korona krize vodeći ljudi isticati da je crkva ponizna, da je pristala na sve ono što nije uobičajeno, dakle okupljanje ljudi, ali sad vidimo evo okupljanja se dozvoljavaju. Kroz okupljanja malo, malo širu uh, situaciju, ako možete proanalizirati, nemamo puno vremena. E, crkva u Hrvatskoj je dvoja, dvojaka. A, jedan dio crkve ima identitet kršćanski, a drugi ima identitet politički. Taj politički identitet je imena smo nekakva spominjali, spomenući i sada na primjeru je kod biskupa Košića. On nastupa s razine politike, a ne s razine kršćanstva. Jer kršćani imaju snažnu gotovo jedan snažan imperativ, a to je da svakog promatraju kao brata i sestru u Kristu, odnosno kao sliku Božju. I sad zamislite nekoga koji na razini onog župnika sa Sirobuja u Splitu, jel on promatrao u policajcima sliku Božju. Ja sam za njega rekao da je to religijski vrač a ne a, kršćanski svećenik. On je njega proglasio jugomilicajcem. On je a, koristio svoj položaj koji mu je omogućen vatikanskim ugovorima da svećenici ipak budu nešto više od običnih građana. Makar kad se pokreću kazani postupci, jer su sudska tijela dužna obavijestiti a, nadležnog ordinarija a, da je protiv svečenika. Njim, da. A, a, to nije redovito stanje. Crkva bi trebala biti zajednica vjernika, a vjernici su oni koji opraštaju, koji s koji radošću svakog, svakog gledaju, koji ne žele vršiti nebeske obračune na, na zemlji. Ja sam rekao da, su, da je glavnina tih koji se sada u Hrvatskoj deklariraju kao katolici, kao kršćani, da s idejom kršćanstva nemaju apsolutno nikakve veze. Kršćanstvo je u svojoj osnovi usmjereno prema tome da iskorijeni nepravdu koliko god može u svijetu a ne da tu nepravdu pojačava. Tako da imamo a, dvojake a, identitete. Jedan je identitet kršćanski crkveni koji nikome ne smeta. Jer ako pitate nekog a, ko bi a, bio kritičar a, crkvenosti što misli o pokojnom Dombranku Branku Zbutegu i svi će reći da misle sve najbolje o njemu. A, ako pitate sadašnje a, a, spličane što misle o Donanti Antiš jedan a, mlađi svećenik reći će da misle a, dobro o njemu zato što žele a, crkvu i a, lice crkve na jedan koji će imati takve obrise. Ili primjerice pokojnog a, Željka Mardešića koji je govorio o tome da crkva ne smije biti a, jedna kolekcija individualaca koji nisu niče ja, ja, ja sam bio neprecizan. Priznajem, kad sam a, rekao crkva, mislio mm. sam pritom na biskupe, mm -hmm. dakle, na, na, na biskupsku konferenciju. I za kraj, a, ono što vas pitao, ovdje ste spomenuli identitete, a i vidjeli smo nešto zanimljivo u prilogu. A, što je vama Zagreb? A, u Zagrebu vam je parlaonica, da tako kažem, govornica. Odakle se najdalje čujete? A što vam je Zadar? Zadar je mjesto, ambijent u kojem se odigrava sve ono što ja jesam u emocionalnom, intelektualnom i u ovom ambijentalnom smislu o kojem govorim da smo ambijentalno određeni. A Zagreb mi je mjesto otuđenja u kojem pokušavam sačuvati vlastitu samoću. Mm -hmm. I to radim. Da, mi Zagreb ne, put, ne bude otuđeno mjesto koje me je razvilo. To, to se političarima a, događa, pogodovo do, kad dolaze iz takozvanih provincijalnih sredina. Mm -hmm. Svidi im se politika, svidi im se Zagreb, zato što im se ne sviđa vlastanutrina. Nešto užasno me zanima, imam jako malo vremena, ali da mi date odgovor na to pitanje. Spominjali ste, kada ste govorili o nacionalizmu, da, da te ideje nacije, države i tako dalje nisu veće od života. A, a mnogi ih se trude predstaviti takvima. Što je po vama ideja veća od života? Smrt. Ima li je? Ima. To je smrt. Da, ako shvatimo uh -huh. da je život jednokratnost koje dokida ništavilo smrti, onda ćemo shvatiti da koja je vrijednost života i zbog čega treba Ali, živjeti. Ali da budem još jasnije, ima li nekoga ili, ili ne, neč, nečega ili neke ideje za koju biste vi uh, bili spremni umrijeti? Ima. To su ideja slobode, ideja ravnopravnosti, to je ideja uh, istine. Dakle, istinu nikad neću izdati, ravnopravnost neću izdati, slobodu neću izdati i neću izdati ljudsko lice sugovornika. Joj, ne stignemo. Nacionalisti vam je isto rekli da su, da su to slične ideje za koje bi i oni poginuli. Ali... Da, ali samo za pojedino lice, ja za sva lica. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana, isto vrijeme, isto mjesto. Do tada, doviđenja.